Dobar dan i dobro nam došli, poštovani gledatelji. Čast mi je i zadovoljstvo pozdraviti sve vas ispred malih ekrana, ali i našeg dragog gosta u studiju koji nam je došao kako bismo dostojno obilježili zapravo dobivanje jedne bitne, značajne međunarodne nagrade koju je osvojio projekt Djeca medija, odnosno Društvo za komunikacijsku i medijsku kulturu, docent Igor Kanižaj, naš dragi gost. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, pozdrav vama i svim gledateljima i gledateljicama. Dakle, povod jest važno priznanje i važna nagrada koju ste dobili zapravo u jednoj iznimno visokoj konkurenciji. Dakle, nije to bio baš tako lagan posao. Pa ja mislim da se naš rad prepoznao evo sad i na razini Europske unije i to nas jako veseli. Jedna posebna institucija, Evans Foundation, zapravo već godinama prati, promatra i promiče projekte medijske pismenosti na razini Europske unije. Oni svake godine raspisuju natječaj u kojemu se očekuje zapravo prijava projekata koji se bave medijskom pismenošću i medijskim obrazovanjem. Tako smo i mi postali nominirani ove godine. Bilo nas je oko 50 projekata iz svih europskih država, odnosno iz država članica Europske unije. I mi smo ušli u uži krug prije nekoliko mjeseci, kad je odabrano 12 koje će zapravo malo detaljnije analizirati. Došlo je novo izaslanstvo koje su provjerili sav naš rad, obavili razgovore s našim članovima, pratili sve naše aktivnosti. Povukli su se na vijećanje još nekoliko mjeseci i tako da smo evo prošli tjedan zapravo dobili informaciju da smo osvojili posebnu nagradu žirija koja je ove godine prvi put osmišljena upravo kad su prepoznali zapravo projekt Djeca medija. Uz nas jedna druga udruga iz Rima je dobila prvu nagradu, a mi smo dobili ovu posebnu nagradu žirija koja nam jako puno znači. Zato što bi drugi u Europskoj uniji iz područja medijskog obrazovanja kao volonterski projekt izvan institucionalno je za nas nešto zaista posebno i to je zapravo potvrda rada svih naših volontera, studenata, korisnika, više od 12.000 korisnika naših radionica u 6 godina, više od 600 radionica. Tako da mislim da su to sve podaci na koje mi zaista sad ovih dana jesmo posebno ponosni, ali daje nam poticaj za dalje. Isto apsolutno. Tako. Dakle, zanimljivo je da je prva nagrada dakle, vezana uz projekt koji se bavi opismenjavanjem, medijskim opismenjavanjem migranata. A s obzirom da vi to i onako već radite, jel tako, koliko mi je poznato, i ova druga je jako dobra. Nećemo sad umanjiti važnost druge nagrade, ali evo zanimljivo je da zapravo su Talijani nagrađeni, odnosno ova rimska udruga, za nešto što vi i ovako i onako radite, iako u temelju imate nešto sasvim drugo. Je, ajmo reći da je to njima primarni fokus, mi to radimo ponekad usput, dakle, ali dobro, nama je drago i da drugi dobiju, ali ovo je nešto što nismo očekivali, tako da će nam zaista to biti poticaj za još razvoj. Već imamo jako puno ideja za budućnost. Da, osim što je lijepo dakle, dobiti informaciju kako ste drugi u Europi i to u jednoj vrlo važnoj stvari kao što je opismenjavanje medijsko, jako je važno koliko vam je zapravo ta informacija donijela dodatnog posla. Je, to je istina, da. Mi sad zapravo pripremamo, odnosno dobit ćemo nagradu svečano na konferenciji u Sarajevu krajem rujna ove godine. To će biti vodeći europski događaj u medijskoj pismenosti, jedna velika konferencija sa 250 polaznika, sudionika iz cijele Europe, ali i jednog dijela svijeta. I to će biti prilika zapravo, već sada nas zovu, traže neke intervjue agencije i institucije izvana o kojima se informiraju o našem modelu rada. Mi smo uz tu nagradu dobili i novčani iznos od 5000 eura koji ćemo namjenski uložiti u to da ćemo poticati još više medijsku pismenost, ali od nas se očekuje da se i predstavimo na razini Europske unije i to su neke mogućnosti o kojima mi zapravo nismo prije mogli ni sanjati, mada veći dio nas je već jako prisutan u tim krugovima medijske pismenosti na razini Europske unije. Ja sam imao priliku i sudjelovati u izradi deklaracije UNESCO o medijskoj informacijskoj pismenosti u digitalno doba i drugi moji kolegice i kolege isto tako, ali zaista mislim da će sad hrvatski model biti predstavljen kao poseban model dobre prakse, što je prvi put zaista u Hrvatskoj. Sad možete samo očekivati nakon toga pozive iz drugih zemalja Europske unije koji će trebati vaše savjete, upute i vjerujem da ćete im, kao što ste uvijek do sad učinili svakome koji je pitao, otvoriti svoje vrata širom. Je, to je istina, da. To vama nije problem, uvijek ste vrlo susretljivi, a i morate biti takvi, bavite se mladima, najmlađima. Zapravo, oni su nekako načelno
u fokusu vaše mm-hmm. pozornosti i svih vaših projekata koje radite. S njima se družite puno. 2010. otkad djeluju Djeca medija, pa do evo 2017. sad već možemo nabrojati respektabilne rezultate. Sad već imamo medijski pismene mlade koji su bili djeca kad ste tek počeli raditi. Pa je, zanimljivo je to koliko se stvari u 7 godina promijeni. Mada moramo reći da se i tehnologija istovremeno jako promijenila, napredovala, tako da opet su došli neki novi izazovi. Ono što nas posebno veseli, mi vidimo učinkovitost našeg grada kroz te naše radionice koje provodimo ili kroz medijski dan u kojem u jednom danu educiramo i roditelje i učitelje i djecu, ili kroz multiplikatore medijske pismenosti u kojima radimo jedan dan intenzivno sa malom grupom ljudi koja kasnije zapravo prenosi sve to u školi, recimo ako je riječ o osnovnoškolskom uzrastu. To su sve stvari koje zapravo pokazuju da ta naša radionica i pristup je učinkovit, zato što mi vidimo promjenu kod ponašanja djece, što je zato, po mom mišljenju, jedna posebna kvaliteta našeg projekta. Ne biste vjerovali koliko im puno znači kad im u sat vremena objasnite što su to, na primjer, njihovi digitalni tragovi ili koliko je važno sačuvati privatnost na internetu ili što sve otkrivaju o sebi u virtualnom svijetu da toga nisu svjesni ili informacije o svojoj obitelji. I kad im date tu neku novu perspektivu, vi vidite na njima isti trend promjenu. Što je... Vi vidite na njima promjenu, ali zamislite tek roditelje koji zapravo... Čini mi se da djeca u ovom slučaju uče puno brže. Je, da su uvijek korak istina. Ispred. To ste dobro primijetili, da. Mada sve više roditelja zaista pokazuje interes i mi imamo veliki broj upita zapravo za radionice za roditelje. Koje su u ovom slučaju važnije kako bismo preduhitrili one moguće opasnosti. Tako je. I mislim da roditelji zaista trebaju postati svjesni koliko je njihova uloga u današnjem društvu u ovim suvremenim medijskim izazovima. Ja sam sam roditelj i vidim koliko je mom djetetu potrebno da ja pratim što ono radi u tom medijskom svijetu. Na to smo obvezni po propisima, pogotovo ako je dijete mlađe od 14 godina. I ne možemo reći ponekad teško mi je, nemam vremena, ne znam šta sad ja moram učiti o tim društvenim mrežama, nek to oni se s tim bave. Vidjeli biste zapravo koliko i takav pristup može obogatiti naš obiteljski život. Ako kao roditelj pokažemo da nam je stalo. To se očekuje od svih nas. Zapravo to vrijeme provedeno na društvenim mrežama, recimo, ajde, nekako virtualno provođenje vremena, zapravo može postati obiteljsko vrijeme, da. Korisno, ispunjeno, edukativno i sve ono što treba, zapravo ona jedna izravna komunikacija između roditelja i djeteta, s obzirom na tempo života i način na koji sad svi živimo. Ako se ne uključe roditelji na taj način u život svoje djece, bojim se da će im proći godine, a da neće zapravo stići. Mi kad gledate, zapravo svaki dan imamo barem nekoliko prilika približiti se našoj djeci i saznat zašto ih to toliko interesira. Postavljati im pitanja dok smo skupa, navečer, na kraju dana, umorni, pospani, ali vidimo da svi koristimo te nove tehnologije, da koristimo mreže ili bilo koji drugi kanal, a u isto vrijeme ne koristimo dovoljno da bismo poboljšali našu komunikaciju unutar obitelji. Zato mi radimo baš radionice koje se samo s tim bave, u kojoj krećemo uvijek od toga da najprije utvrdimo koliko vremena svatko od nas provodi uz medije dnevno, pa se vode mali zapisnici, onda se iznenadite sami na kraju dana ili tjedna ili mjeseca kolika je to količina minuta, a svi kukamo da nemamo dovoljno slobodnog vremena. I onda naravno to, da, tražimo i bolji sadržaj. I to vrijeme provodimo sami sa sobom i s tim pametnim uređajem kojim se služimo, a zapravo to može biti vrlo korisno upotrijebljeno vrijeme. Pronašla sam jedan vaš članak, kaže komunikacija odgaja, odgoj komunicira. Mm-hmm. Riječ je o emocionalnoj i medijskoj pismenosti, ali zapravo ovdje navodite upravo 20 pitanja koje roditelji sami sebi mogu postaviti. Je, istina. Kako bi znali gdje su i što im činiti. Da, to je super projekt koji smo radili s udrugom Pragna, našim strateškim partnerom, zapravo već toliko imamo projekata skupa. A poveznice između emocionalne i medijske pismenosti nismo ni vjerovali koliko će to dobro na kraju izgledat, zato što je to sve isprepleteno. Jel? A zapravo je sve vrlo jednostavno. Vi samo trebate postati svjesni toga što radite. Recimo, zato su ta pitanja tamo i navedena. Jel? Dakle, pa se kreće od čisto nekakve
samo procjene pa do nekog kritičkog vrednovanja. Zašto toliko se prepuštamo sadržaju koji ne biramo ili zašto ne biramo kvalitetniji sadržaj? I zašto taj sadržaj ne bi mogao postati zapravo predmet nekakve obiteljske komunikacije, rasprave? Tako je. Imate posloženo to znanstvenim pristupom, ste ušli zapravo u ovu problematiku. Od elementarnih pitanja kada i na koji način se koristimo medijima, pa sve do kakav primjer pružate svoje vlastitoj djeci. Tako je. To zadnje je zapravo najvažnije. A to je najvažnije, ali do toga treba doći. Dakle, od ovih elementarnih pitanja koja ne padnu nam na pamet dok to radimo. Je. Zato sam htjela namjerno da se dotaknemo ove teme ovako malo uže i drago mi je da ste upravo vi ispred svoga društva došli ovdje, jer mi je to bila nekako tiha želja. Upravo zbog ove teme i ovog znanstvenog rada, odnosno projekta, koji ako samo pročitamo tih 20-ak pitanja, zapravo svako od roditelja koji se već nije zamislio, ima se zamisliti. Da, evo, pa postavite vi recimo njima jedno pitanje. Da, postavit ćemo im jedno pitanje, nasumce ćemo ga odabrati. Možete li se prisjetiti jednog primjera kada su mediji obogatili vašu obitelj? Mm-hmm. Ja mogu, ali mislim da zaista daje misliti. Je, i to prođe mimo nas. Mi ne prepoznamo situaciju. Mm-hmm. Ne osvijestimo taj trenutak, a zapravo je to vaš cilj i intencija cijele ove priče. I recimo nastavimo tu povezati pogotovo školu sa obitelji, tako da nam imate dijete koje treba kroz praznike ili blagdane pročitati lektiru. Mm-hmm. A knjiga možda nije toliko napeta, zanimljiva. Što je često slučaj. Što može biti slučaj često, da. Ali onda ideja ta da se potakne i roditelji, da i roditelji to pročitaju, ali da svi skupa odaberemo jednu knjigu po kojoj je snimljen film. I onda na kraju praznika, nakon što smo pročitali tu lektiru i roditelji i braća i sestre i samo dijete, još pogledamo film i međusobno komentiramo što je to film dao ili oduzeo ukupnom dojmu koji smo dobili kroz knjigu. To recimo knjižničari rade jako mm-hmm. dobro i oni su nas inspirirali sa svojim brojnim aktivnostima jer jako puno rade po našim školama, knjižničari, novinarske grupe, te brojne druge izvannastavne aktivnosti koje nastoje osnažiti našu djecu iz tog područja medijske, ali ovdje i informacijske pismenosti isto tako. Da, među fotografijama na vašem Facebook profilu, mm-hmm. koji evo pozivam isto tako sve roditelje i sve naše mlade gledatelje da posjete, jer tamo ima iznimno korisnih informacija i obavijesti o tome što sve radite i gdje ste i gdje vas se može pronaći. Dakle, pronašla sam primjerice jedan primjer iz prakse kad dječak objašnjava kako uopće nije znao da su reklame reklame. Da, istina. Doživljavao ih je kao sadržaj. Dakle, vi u svojoj praksi i družeći se s djecom, radeći s njima, nailazite zapravo na takve istine koje smo potpuno nesvjesni. Da, i to vrlo jednostavnim metodama. Dakle, nije potrebno tu sad smisliti nekakvu opsežnu, kompliciranu, višeslojnu radionicu, nego jednostavno brojat minute koliko dnevno pratimo reklame. Pa samo te količine vremena kad postanete svjesni, to već dovodi do nekakve promjene u ponašanju. A kamoli ako odete još korak dalje, pa vidite što nam te reklame u pravilu donose. Evo imamo i na našem ekranu sad u ovom trenutku jednu od mm-hmm. vaših objava na Facebooku koja nas informira o tome što sve reklame da. Naprave, a da mi toga uopće nismo svjesni. Da, da. I sad treba početi što ranije. Nama je, mm-hmm. mi uvijek volimo krenuti u radionicama već od prvog razreda, iako smo radili radionice i u vrtićima. Njih imamo manje. Pa kakve su vam iskustva iz vrtića? To vas sad moram pitati. Izvrsna, jer... izvrsna. Tu naravno ne razgovaramo o društvenim mrežama, nego krenemo od crtića, budući da su crtići i video igre. U toj dobi zapravo u fokusu. Najinteresantniji u fokusu. Djeca već pokazuju vrlo lijepo kritičko razmišljanje. Ponekad ih čak i podcjenjujemo što nije dobro, zato što djeca u toj dobi nevjerojatno mogu proniknuti u neke stvari. I poistovjećuju se jako puno sa tim likovima koje vide u crtićima. Što je recimo, kao roditelji moramo znati da djeca do 7. 8. godine u pravilu kopiraju tuđe ponašanje, dok ne prepoznaju tu razliku između mašte i stvarnosti. To naravno ovisi kod djevojčica. A ako ne gledamo ono što oni gledaju, nikad nećemo shvatiti zašto se ponašaju, kako se ponašaju. Tako je, tako je. Ali zašto nešto žele kopirati u tom trenutku, a ne više kad imaju 10 godina, to im više nije interesantno. Tu krene dosta rano zapravo već navezanost na video igre i to moram reći kao jedan ozbiljan problem. Pogotovo zato što u toj ponudi prevladavaju nasilne video igre, a roditelji dovoljno ne promoviraju kvalitetne video igre, za koje također znamo da postoje i mogu se koristiti i u obrazovnom procesu.
I tu imamo jako puno posla, zato što postojeći kurikul uopće ne predviđa da bi odgajatelj trebao opsežnije govoriti o tim izazovima. Tako da zaista jako puno ovisi odgajateljima od vrtića do vrtića i ima jako puno dobrih primjera. I nevjerojatno je zapravo koliko to može pomoći isto tako komunikaciji unutar obitelji, jer roditelji često kažu ja se osjećam bespomoćno. Već u toj dobi od 5-6 godina, dakle, dijete toliko voli određeni medijski sadržaj. Jeste li vi primijetili, s obzirom na druženje s tim, a iz vlastitog iskustva možda, u vlastitoj obitelji, mm-hmm. da se djeca danas rađaju sa onim pokretima, prstićima koji šire ekran, odnosno sliku na displeju nekog pametnog uređaja? Ja često navodim jedan primjer u kojemu jedno dijete, ja mislim, imalo 16 mjeseci, došlo, stalo pred naš klasičan televizijski uređaj, koji je crn, koji ima veliki ekran i počelo je sa rukom vrtiti kao da vrti po mobitelu lista. To, zamislite se kad vidite takve primjere. Pa upravo tako, ako dijete recimo kao maleni moj Roko ne govori i ne hoda, nego ispušta zvukove, dakle dijete je malo, još nije ni progovorilo, ali uzme telefon i otključa ga jednim pokretom prsta, da. Onda zapravo zaključite da se oni zaista rađaju, da su te nove generacije zaista rođene s nekim genetskim, da im je upisano u genetskom kodu, odnosno jednostavno prate valjda ili su razvoj uređaji, tehnologije, ili su uređaji tako napravljeni. E sad, zato vas imamo u studiju. Da. Ono što svakako treba reći, znači neovisno o tom imitiranju, oni zapravo ponašaju ono što vide od nas i malo dijete, dakle to svatko od nas već zna iz svog iskustva, ali tu postoji jako puno rizika koje roditelji možda ne znaju, odnosno skloni smo ih odbacivati. Američka udruga pedijatara, kanadska udruga pedijatara izlara, vrlo jasna upozorenja da trebamo biti jako oprezni s korištenjem ekrana bilo kojeg do treće godine djeteta. Neka prethodna i do dvije godine. Sad imamo jedno novo iz Kanade koje je zapravo najopsežnije, koje to sve podupire jednim dijelom. I tu trebamo zaista vrlo otvoreno reći da su ekrani u toj ranoj dobi ne toliko poželjni. A mi kao roditelji smo skloni im se prepustiti, odnosno prepustiti djecu u taj svijet. To ima veze sa istraživanjima neuroznanstvenika, sa vizualnim podražajima. Dakle, to nije moje područje pa ne želim u to previše ulaziti. Ne treba ulaziti, ali zapravo čisto jedan primjer iz prakse. Primjerice, ako su mama i tata poveli svoje maleno dijete na kavu, oni bi se družili s prijateljima, dijete je baš nemirno i zahtjeva njihovu pažnju. Je li uputno dati mu pametni telefon i pustiti ga da tako provede neko vrijeme bez nadzora? Mislim, bez nadzora da ne gledate s njim u taj ekran u tom trenutku. Nama često postavljaju takva pitanja. Bila je jedna gospođa koja je rekla moje dijete dnevno koristi 30 minuta mobitele. E sad ja pitam koliko vam je staro dijete, pa ima 8-9 godina. To nije problem, ali imate jako puno primjera gdje djeca zaista, kao što ste vi navijeli, već u ranoj dobi jako puno koriste. Mi kao roditelji jednostavno tu moramo puno snažnije posredovati. I moramo zauzeti stav, i moramo dati substitut, i moramo ponuditi komunikaciju koja je svježa, koja je zdrava, koja je opipljiva. Pa makar se ticala i zapravo virtualnog svijeta, ali... I tu isto, mislim, danas bi mogli o tome govoriti satima, jer kad vidimo ekrane, pa onda često volimo reći to je strašno, to je previše. Da, ali postoje situacije u kojima se djeca puno lakše izražavaju kroz nove kanale. Dakle, napišu poruku sin, ocu, danas sam doživio nešto jako loše u školi, izvrijeđali su me. I kroz taj kanal se on njemu povjerio. I a uživo nešto... bi možda... Puno teže to išlo. Tako je. Da. Pa onda otac ima priliku ili majka postaviti pitanje što se točno dogodilo u osami, pogotovo gdje imate više članova obitelji, teže je pronaći nekakve trenutke intimnosti u kojima možete to podijeliti. Dakle, ne treba zauzeti stav ništa, jel? Sve je zabranjeno. Mi ali moramo kontrolirati i zapravo biti dijelom moramo biti prisutni. I te vrste komunikacije. I moramo se educirati kao roditelji. Rekli smo već da su djeca u tom slučaju korak ispred, barem korak ispred svojih roditelja u većini slučajeva, jer oni jednostavno brže uče i jednostavno doskoče svemu što im vi... Da. Na neki način djeca, mudra su i jednostavno u redu je da misle svojom glavom, pa makar to bilo i na ovom tragu. Ali roditelj mora biti vrlo savjestan tu i zapravo to vrijeme provedeno na društvenim mrežama uz medije bilo koje vrste
učiniti korisnim vremenom. Naravno. To se sve može, zato treba, evo, otići na jednu edukaciju djece medija, najmanje jednu. Da, najmanje, najmanje jednu. Kako bismo zapravo skrenuli vlastitu pažnju na neke stvari koje nam promiču. Je. Mislim da ne treba puno. Ja razumijem roditelje. Imate roditelja koji jednostavno nisu imali nikakvo iskustvo prije, koji ne vole recimo uopće pametne telefone, a njihovo dijete dođe kući iz škole i kaže svi drugi imaju, zašto ja ne mogu dobiti? Mogu biti financijski razlozi, ali ne moraju biti financijski razlozi. Hoće li ono biti isključeno? Neće biti isključeno. Mi smo i kao roditelji često nesigurni, pa se bojimo, joj, pa ne mogu mu ja sad zabraniti da on to koristi. Dakle, tu treba jako puno mudrosti, treba puno iskustva, ali trebate tražiti savjet. I mislim da smo tu mi svi zakazali. Dakle, mi u jednom trenutku kad se osjećamo nesigurnima, nespremnima, da nismo dorasli nekoj situaciji, povučemo se, što je posve krivo. Povjerite se bilo kome, povjerite se svom prijatelju, prijateljici, ocu, majci, baku, djedi, bilo kome, pa čak i susjedu ili prolazniku na ulici, pa ćete vidjeti da svi imamo iste probleme. I onda je zapravo sve puno lakše. Mi većinu radionica kad radimo s roditeljima krenemo upravo od toga da oni međusobno razmijene iskustva i taj tren se otvore. Zato što vide da svi imaju... da nisu sami u svom problemu i da zapravo su slični problemi u svakoj obitelji, ovisno o dobi djeteta. Pogotovo u razredu gdje vi možete puno toga prevenirati. Roditelji ako međusobno komuniciraju u razredu, oni mogu puno stvari prevenirati na vrijeme, mogu prepoznat, mogu usmjeravati, mogu se dogovarati. Sad smo se već dotakli onih nekakvih opasnosti koje vrebaju zapravo u trenucima internetskih bespuća, bez nadzora odraslih osoba, a ima ih jako puno. I o njima čini mi se premalo govorimo, osim vas naravno, kroz projekt Djeca medija i kroz vaše edukacije i radionice, tamo oni koji su te radionice prošli znaju sve. Da. Međutim, još uvijek imamo jako puno djece koja nisu do sad stigla biti dijelom ove vaše priče, pa bi valjalo reći na što treba obratiti pažnju. Dakle, mi, nažalost, u zadnje vrijeme sve češće govorimo iz te negativne perspektive. To nije naš pristup. Mi volimo isticati najprije pozitivno. Ali roditelji u pravilu dolaze i traže pomoć iz te negativne perspektive zato što su imali neko negativno iskustvo. Tu su udruge poput Hrabrog telefona ili Poliklinike za zaštitu djece Grada Zagreba ili Centra za nestalo i zlostavljenu djecu ili ako je riječ o emocionalnoj pismenosti udruga Pragma koji jako lijepo rade, dakle i takav tip programa. Ono na čemu mi dajemo naglasak to je prevencija u smislu ako ste izloženi u virtualnom svijetu, prva stvar koju morate naučiti je privatnost. Kako sačuvati svoje podatke, odnosno što iznijet van, a što zadržati za što sebe. Treba zadržati u svakom trenutku. Možda najveći problem je fotografiranje, u kojemu imamo i sve češće situacije da i sami roditelji ne prepoznaju rizike objavljivanja fotografija, primjerenih, neprimjerenih, poslovnih, privatnih, ljetovanja, druženja, koja kasnije ostaju naš digitalni trag. Ona ostaju zapisana. Dakle, to jednom objavljeno ostaje zauvijek u bespućima interneta. Da. I to je ono što zaista treba osvijestiti. Dakle, ako objavljujete slike svoje djece, dragi roditelji, morate biti svjesni što činite. To je najmanje što možete učiniti, je li tako? Tako je, s tim da ako je dijete mlađe, dakle u pravilu bez njegovog pristanka, mi to ne bi trebali ni raditi. Zato što dijete nakon 5-6 godina može reći pa zašto si objavio tu sliku mene kad sam bio u kupačem kostimu? To mi se sad ne sviđa, to ostaje pisano. To je jedna nova dimenzija koju mi... kad kaže mi stariji, mislim one koji imaju preko 40, jel? To je, da, generacija onih koji su roditelji koji danas imaju djecu o kojoj moraju na ovaj način razmišljati. I tu, pogotovo na profilima na najpoznatijim društvenim mrežama, radimo svašta. Dakle, recimo... Mislimo da je to nekako zatvoreno i da je to neki naš profil, pa onda ako smo stisnuli tamo da je profil privatan, imamo dojam da smo zaštitili. Nismo zaštitili ništa. Nismo. I tu treba biti prilično jasan. Tu je i odgovornost, naravno, pružatelja telekomunikacijskih usluga koji prodaju te uređaje, koji bi također trebali educirati svoje korisnike. Mi smo sad evo ušli DKMK u partnerstvo i sa HT-om koji provodi projekt Blokiraj negativu, šeraj pozitivu, odnosno šeraj pozitivu, blokiraj negativu. I radit ćemo nekoliko radionica i s njima, upravo s tim ciljem, jer nam je drago da su i pružatelji takvih usluga prepoznali svoj dio odgovornosti. Naravno, tu još ima jako puno posla. Imate na razini EU puno takvih primjera.
u kojima recimo kad kupujete novi uređaj dobijete upute za korištenje, ali sadržajno. Mm-hmm. Dakle, ne kako se dakle, čuva pratimo, bateriju. Ipak na neki način pa nastojimo biti ukorak koliko je to moguće ima s razvojem puno, tehnologija. Da, ima tu još puno stvari koje trebamo puno snažnije prigrliti. Ta društvena odgovornost kompanije apsolutno treba biti u tom smjeru. Ali to je jedna od vaših uloga i ciljeva. Da, vi ćete apelirati, činiti sve što je u vašoj moći. Tako je. I zapravo projekt Djeca Medija koji je počeo kao jedan mali, entuzijastički projekt baziran na leđima nekoliko entuzijasta i poznavatelja ovog područja, narastao je do tolikih razmjera da postaje primjer pozitivne prakse u cijeloj Europskoj uniji. Ano. Svaka čast i čestitke. Hvala vama i hvala vama što ste zapravo i prepoznali projekt. Raduje nas medijska potpora zato što mi medije vidimo kao saveznike. Evo, imamo i ovakvih emisija u kojima se njeguju neke pozitivne stvari i u kojima se ne libimo pohvaliti kad o nečemu imamo dobro mišljenje. Hvala vam što ste izdvojili svoje vrijeme, znam da vas obaveze čekaju. Nadam se da ćemo se družiti u rujnu, nakon uručenja nagrade. Pa evo, ja se nadam, bit će još puno prilika i pozivam sve gledateljice i gledatelje da prate naše kanale, da se informiraju. Jako puno stvari možete naučiti samo prateći naše kanale, a kamoli još ako su... Dakle, ako koristite vrijeme na društvenim mrežama, otiđite na Facebook profil Djece Medija, tamo ćete naći puno, puno korisnih stvari. Docente Kaniže, hvala vam najljepše. Hvala vama. Mi ćemo malo do Europskog parlamenta da vidimo ima li još primjera pozitivne prakse među našim zastupnicima u Europskom parlamentu, a potom se vraćamo u svijet umjetnosti. Europski parlament, Europska komisija i Europsko vijeće dogovorili su se oko uvođenja Wi-Fi for EU, programa kojim će besplatni internet biti dostupan svim građanima širom Europske unije. Naime, program će biti zemljopisno ravnomjerno raspoređen, tako da će brza internetska veza biti dostupna stanovništvu i posjetiteljima u gotovo 8000 općina diljem Europske unije. Za ovaj pilot projekt Europska unija izdvojit će 120 milijuna eura do 2020. kako bi se omogućio besplatan javni Wi-Fi na trgovima, u parkovima, bolnicama, knjižnicama itd. Općine ili skupina općina koje žele uspostaviti Wi-Fi na područjima na kojima još ne postoji bežični internet i kojima su potrebna sredstva za opremu i postavljanje, moći će podnijeti zahtjeve putem elektroničke prijave. Dodjeljivat će se jedan kupon za svaku zajednicu prema redoslijedu podnošenja prijava, a njima će se pokriti i do 100% projektnih troškova. Ovime se želi smanjiti razlika u dostupnosti interneta u urbanim i ruralnim područjima i na taj način omogućiti digitalnu uključenost svim uslugama poput e-vlade ili e-zdravlja. I u Hrvatskoj je pokrenut program e-građanin s ciljem pojednostavljenja. I u Hrvatskoj je pokrenut program e-građanin s ciljem pojednostavljenja komunikacije građana i javne uprave te povećanja transparentnosti u pružanju javnih usluga. Ovim projektom Europska unija postavlja investiranje u povezanost Europljana u vrh prioriteta. U susretu ukidanju roaminga 15. lipnja ovaj dogovor je dokaz dodatne političke volje vodstva Europske unije u povezivanju građana i jačanju konkurentnosti Unije. Građani diljem Hrvatske imat će priliku besplatno surfati i koristiti sve prednosti brzog interneta. U današnje vrijeme mogućnost povezivanja na internet bilo gdje i bilo kada neophodna je za dugoročni gospodarski rast i razvoj Republike Hrvatske i Europske unije, te će dodatno potaknuti inovacije i ulaganja, izjavila je zastupnica u Europskom parlamentu Dubravka Šuica. U sklopu 80. međuparlamentarnog izaslanstva za transatlantski dijalog, potpredsjednica Odbora za vanjske poslove i članica delegacije Europskog parlamenta za odnose s SAD-om Dubravka Šuica boravila je 2. i 3. lipnja u Valeti na Malti. Zastupnica Šuica je u sastavu višestranačke delegacije Europskog parlamenta. Nakon nedavno završenih samita NATO-a i skupine zemalja G7, zastupnici Europskog parlamenta imali su priliku u Valeti s članovima predstavničkog doma Američkog kongresa raspravljati o budućim gospodarskim i političkim odnosima Europske unije s SAD-om, zajedničkoj borbi protiv terorizma, sigurnosti na Mediteranu, sukobima u Libiji i Siriji, migracijskim krizama te borbi protiv klimatskih promjena. Transatlantski dijalog se mora nastaviti, a SAD je naš pouzdani partner i saveznik i dalje u području obrane i sigurnosti, ali i trgovine i borbe protiv terorizma. Možda imamo različite metode, ali isti su nam ciljevi. Puno je različitih glasova u novoj administraciji oko nafte, TTIP-a, vanjske politike, ali oko uloge NATO-a i ulaganja u obranu se slažemo.
Naravno da sam razočarana odlukom o napuštanju Pariškog sporazuma i zaustavljanja borbe protiv klimatskih promjena, naglasila je Dubravka Šuica. Hrvatska je zastupnica podsjetila okupljene američke i europske političare na činjenicu da građani Republike Hrvatske zajedno s Bugarima, Ciprenima, Poljacima i Rumunjima i dalje trebaju vizu za posjet SAD-u, dok američki građani slobodno putuju Europskom unijom. Europski parlament je u ožujku 2017. velikom većinom glasova usvojio rezoluciju o obvezama komisije u području viznog reciprociteta, budući da je načelo reciprociteta ukidanja viza dio zajedničke vizne politike Europske unije, koje su 2001. donijeli Europski parlament i vijeće. Nažalost, komisija se oglušila na zahtjev Europskog parlamenta te je poručila kako bi uvođenje viza građanima SAD-a u ovom trenutku bilo kontraproduktivno. Republika Hrvatska je punopravna članica Europske unije i NATO-a, te će uskoro pristupiti Schengenu. Smatram kako je vrijeme da SAD ukine vize za naše građane s obzirom da je Hrvatska zadovoljila sve sigurnosne i zakonske zahtjeve, osim stope odbijanja vize koja mora biti ispod 3%. Hrvati imaju pravo na jednak tretman i privilegije kao i drugi građani Europske unije. S obzirom da je hrvatska dijaspora u SAD-u jedna od najbrojnijih u svijetu, te procjenjuje se kako u Americi danas živi oko 1.200.000 Hrvata i njihovih potomaka, liberalizacija viznog režima pridonijela bi potrebnom jačanju hrvatsko-američkog partnerstva i suradnje, izjavila je Dubravka Šuica. Trajno i sigurno uklanjanje neželjenih dlačica povjerite stručnom timu kozmetičkog studija IVA. Zahvaljujući osiguranom crvenom filtru vrhunskog uređaja Adena, samo je dlačica pod utjecajem ljeskalice. Uklonite neželjene dlačice potpuno sigurno, nježno i bezbolno, zauvijek. Zapanjujuće rezultate fotoepilacije vidjet ćete već nakon prvog tretmana, a u prosjeku su već 3 sesije dovoljne za temeljito i trajno uklanjanje neželjenih dlačica. Rješenje je u Savskoj 99. Kozmetički studio IVA. Ravna, valovita ili kovrčava, obojena ili prirodna, ali baš uvijek njegovana i prekrasna kosa, znak je odličnog izbora frizera. Frizerski atelje Monet u Vlaškoj 62 vaš je najbolji izbor. Eksperimentirajte i mijenjajte se s punim povjerenjem. Daša glamura koju si možete priuštiti. Frizerski atelje Monet. Prava pravcata pepeljuga nam je stigla. Mija Krajcar, draga Mija Krajcar, dobrodošla. Hvala, bolje vas našla. Pozdrav svim gledateljima. Dakle, pepeljuga je dobila nagradu na Festivalu glumca za najbolju glumicu. U jednoj onako vrlo opasnoj
konkurenciji. Bome da. Iskrene čestitke. Hvala puno. Hvala. Predstava I živjele su sretno, je li tako? Je. Režija Frane Marije Vranković. Kolegice ćete vi ovoga nabrojati. Hoću nabrojati. Ali uglavnom moramo reći da je predstava u produkciji Pučkog otvorenog učilišta Scene Gorice. Tako je. Dakle, Pučko otvoreno učilište Velika Gorica, Scena Gorica je u prošle godine odlučila da bi napravila nastavak na predstavu I živjeli su sretno o prinčevima poznatih Pepeljuge, Snjeguljice, Trnoružice. Bez samih žena, jel? To su bili prvo dečke. Mm-hmm. I onda je Ines Bojanić I Barbara Grđan-Odrčić su odlučile da bi bilo dobro napraviti I žensku verziju. Nazvale Ninu Horvat I Franu Mariju Vranković. Nina Horvat je napisala prvi tekst, pa je onda napisala I drugi. Ove su se naravno oduševile činjenicom da će se sad malo o princezama govoriti. Predstava je za odrasle, bitna stvar, bez obzira vrlo što važno naglasiti. Da ne bi slučajno djecu doveli jer dogodilo nam se, onda su izlazili van jer predstava je stvarno za odrasle, odnosno radi se o tome što se dogodilo nakon što su potpisali ugovor, odnosno rekli sudbonosno da. Da, to je onaj zanimljivi dio da. Koji vi obrađujete u ovoj predstavi, a o kojem se zapravo kad se čovjek odluči reći to sudbonosno da, tu kratku malu riječicu, slatku, da što se zapravo dogodi nakon toga? Svašta. Nećemo sve otkriti, morat ćete doći pogledati Svašta. Predstavu. Da, definitivno. Dakle, osim Pepeljuge, ovdje nazočne, stvar se događa na Trnoružičinoj djevojačkoj večeri. Trnoružicu igra Jelena Hadžimanev, Pepeljuga joj je kuma, tu je I Snjeguljica koju igra Doris Pinčić-Rogoznica I Bezimena koju igra Selma Mehić. Dakle, ono što ljudi ne znaju, odnosno ono što ljudi znaju je Disneyjeva verzija Male sirene. U originalu Mala sirena želi ostati na kopnu, dakle želi dobiti noge I onda dođe do vile I ovaj kaže može, ali ćeš izgubiti glas. A prelijepo je pjevala I onda znamo sve. I nije mogla govoriti uopće. Mm-hmm. I onda se pojavila kod svog princa koji se zabunom ženio sa drugom djevojkom misleći da je ona mala sirena. Došla je na vjenčanje, bacila se preko palube I pretvorila u pjenu, odnosno nema je više. I dakle, Selma Mehić je tako ju oženio nesuđeni princ male sirene. A što se događa na djevojačkim večerima? Veselje. Veselje. Sva što se događa. Ono što je bitno je da je radnja smještena u današnje vrijeme. Dakle, Trnoružica se probudila prije 2 godine, nakon što je stoljetni san odsanjala I sada u 2 godine želi... Treba uči, da, treba nadoknaditi. Sve nadoknaditi. Mm-hmm. Čekajte, ona je zatečena vjerojatno I promjenama u društvu svime. I svime. Mm-hmm. Dakle, dobro. I opčinjena je društvenim mrežama, tako da prati I Twitter, I Facebook, I Snapchat, I Instagram I sve. Snjeguljica pokušava ostati u drugom stanju, a Pepeljuga... Problemi s mikrofonom. Problemi s Ali mikrofonom. Rješivo je to, s obzirom da naša gošća zna s mikrofonima. Da, naučila je. To nas učila. Ima iskustva. Učila nas na školu. Dobro. Pepeljuga je rodila 4 djece I Bezimena je u biti najmirnija I najpristojnija od svih njih. A kraj će morati ljudi doći pogledati. Da, nećemo sad baš sve odati, a da predstavu poznajete ne vidjevši je. Naravno. Ne bi bila neka fora. Ne, nikako. S obzirom da je stručni ocjenjivački sud I izbornik Siniša Ružić koji je prepoznao zapravo potencijal ove predstave. I hvala mu na tome. Tako je. Da je odlučio da ste upravo vi najbolja glumica od svega što je odgledao. Na festivalu glumca, dakle, to je bilo koncem svibnja, nismo stigli do vas tako prije. Nažalost. Ranije preuzetih obveza, ali eto, nikad nije kasno. Da mi malo popratimo, bez obzira što smo ušli u lipanj. To je bilo prije 2 tjedna, nije to tako davno. Još uvijek je aktualno. Je, i moram priznati da
da je ta nagrada meni bila jako veliko iznenađenje. Što se vidi po fotografijama koje ćemo vidjeti i mi ovdje, jer smo ih pripremili. Dakle, bili ste potpuno zatečeni, s obzirom da... Da. Niste očekivali nagradu, bila je zaista oštra konkurencija. Je. Ove Ko je godine, još mogao dobiti tu nagradu? Tu su bile i Anita Matić-Delić, i Jadranka Đokić, Biserka Ipša, Snježana Sinovčić-Šiškov, Hana Hegedušić. Mislim, stvarno... Oštra konkurencija. Evo, traperice i majica. Da, grozno. Prijam nagrade. Dakle, to svjedoči... Ovo je iz druge predstave. Je, imamo mi tu više predstava. Ovo je Istarsko narodno kazalište, tako je li tako? Tako je, to je premijera bila 4.2. ove godine, mada je to... A recimo obnova, ali nije. Naime, predstavu Djevojačka večer. E, sad, upravo to što... Sve ste nabavili, sve pa ja sam našla. U šoku. Sve sam našla jer smo zapravo to zamislili, to listanje fotoalbuma, zapravo trebalo nas upravo podsjetiti na neke uloge. Dakle, predstava Djevojačka večer je predstava za sebe, iako se radnja i živjela su sretno događa na Djevojačkoj večeri. Tako da nas ne bi zbunilo, moramo malo pojasniti što je s vama i s tim Djevojačkim večerima. Pa ja u biti ne volim Djevojačke večeri. Dakle, sve Djevojačke večeri na kojima sam ja bila... A ovo je suoči se sa svojim strahom. Dobro, ovo je nekako psihološki. To je onak hrpa žena na jednom... Nije dobro. Onak, baš nije dobro. I uvijek se forsa taj... Moramo se zabaviti. Mm-hmm. A ne volite isforsiranu zabavu? Nikad nisam voljela. Tako da, ne znam zašto me prate. Da. Djevojačka večer je u biti nastala prva 2008. godine u Puli i igrala sam u toj postavi. Režiju potpisuje Violeta Tomić, slovenska glumica, članica slovenskog parlamenta, što više. Mm-hmm. Ravnateljica Gordana Jeromela Kajić je odlučila da bi to obnovila. Odnosno, ista je redateljica, slična je scenografija, isti je koreograf. Ali su glumci drugi. Osim Lane Gojak i mene, Lana Gojak je u prvoj postavi igrala drugu ulogu. Ja sam prije 8 godina igrala istu ulogu. I to je bilo slatko zato što su me nazvali u trenutku kad sam ja već prihvatila posao u Vinkovcima, 3/3 tromjesečja. Sa sličnim autorskim timom kao živjele su sretno. Nina Horvat je napisala tekst, Frana Marija Vranković je potpisala režiju. I nazvala sam u 12. mjesecu, kad su mene nazvali iz Pule, nazvala sam Franu i rekla sam, Frana, ja ne znam šta ćemo, kako ćemo to sve. I Frana je rekla, šta kako ćemo, pa mislim, čita će probe, tako i tako se samo sjedi i čita. Pa ništa, iskoristit ćemo modernu tehnologiju, uključit ćemo Skype i mi smo bome. Ja sam, dakle, dok sam bila u Puli, s curama preko Skype-a imala čitaće probe i onda sam 10 dana svaki dan putovala Zagreb-Pula jer smo u Zagrebu imale probe za Vinkovce. Ujutro sam bila od 10 do 2 na probi u Zagrebu i u 8 na večer sam igrala predstave u Puli. Da. Koliko dugo je to trebalo? 10 dana. Dobro, 10 dana. Peti dan je bilo malo kritično, pred Karlovcem mi se krenula trest slika jer sam sama vozila cijelo vrijeme. Ali uspjela sam i u Vinkovcima... Vidite vi kako je taj glumački kruh sa 7 kora. Pa, evo, mi zapravo svakim glumačkim gostovanjem u ovoj emisiji ustanovljujemo kako je zapravo riječ o jednom... Onako, svi misle to je samo glamur, crveni tepisi, lijepe toalete, šminka, frizura. I puno ljudi misli da se to može ovako. Uh-huh. I da, mislim, čemu uopće škola. Ali škola te nauči koncentraciji i da nije bilo te škole i te koncentracije, ja ne bih mogla paralelno raditi dvije predstave u tri različita grada, mislim. Da. Vrlo teško bi to tako išlo. Da, nije lagano, ali moram priznati da se ne žalim i zahvalna sam. Zahvalna sam i Gradskom kazalištu Joza Ivakić iz Vinkovaca i ravnatelju gospodinu Rečiću. Zahvalna sam i gospođi Jeromela Kajić, zahvalna sam i Ines Bojanić. Zahvalna sam Frani Mariji Vranković. I tek onima koji će nastaviti ovaj niz, posebno zahvalna. Da, njima još i više. Pa evo, kad smo kod tih koji nastavljaju,
u kazalištu Smješko kod Mirte Zečević. Tako je, Mirta nakon 20 godina imanja malog kazališta. Dječje prvi kazalište put, Smješko. Da. Tako je. Tako prvi zapravo put radi predstavu za odrasle. Smješko radi predstavu za odrasle. Tako je. O, pa to ćemo morati. Evo još jedne ove sa nagrada. Da. Sa dodjele nagrada na Festivalu glumca. Dakle, žena je potpuno nespremna, ali potpuno. Dakle, ne može se biti nespreman za primiti takvu jednu nagradu. Ne, ma mislim, ja tu nagradu doista nisam očekivala. I budući da je dodjela nagrada bila na jednom salašu, na Kunjevcima, stvarno nisam, mislim, ja sam došla u trapericama i košulji jer sam došla čestitati kolegama koji će dobiti nagrade. Vodila sam i program zatvaranja, ali su mi rekli, ma ne, nema problema ti to trapke, to da bude malo ležerno. I kad sam čula da sam dobila nagradu, sam stala i rekla, ali ljudi, ja nemam šta za obući. Mislim, onak nije u redu. Nisam ponijela. Jer doista nisam očekivala i ovim putem zahvaljujem gospođi iz Miri Brautović iz Dubrovnika, iz kazališta Marina Držića u Dubrovniku, koja je bila predsjednica žirija ove godine, gospodinu Nedimu Prohiću iz komedije članu žirija i Darku Janešu, drugom članu žirija. Njih troje su donijeli odluku. Oni su donijeli tu odluku. Da. E, baš sam htjela pitati tko je zapravo žirirao. Njih troje. Je u redu. Imali su ozbiljan zadatak, pogledali su jako puno sjajnih predstava. Je, 18. Uz vas, ko je dobio nagradu za glavnu najbolju mušku ulogu? Po dvije su nagrade. Mm-hmm. Dakle, uz mene još i Ecija Ojdanić dobila nagradu, a od muškaraca to su gospodin Kraljević i gospodin Koenigsegg. Tako da, odlično, dakle, baš zaista u ste u dobrom društvu, sjajnom društvu. Da, i Vinko, i Keno, i Ecija, mislim, i onda Mija. Dobro. Što fali mi? Ne žalim se. Fali ništa. Naravno da među našim gledateljima sigurno ima oni koji su mi već odgledali u kazalištu uz ove navedene predstave. Još i Majku Terezu Sveticu Tami, tako da ne zaboravimo. Ne, igrate mladu Majku Terezu uz kolegicu Kostadinku Velkovsku. Evo, baš prije neki dan smo sudjelovali na trećem festivalu Kršćanskog kazališta. Ta predstava, kad sam zadnji put sjedila točno u ovoj fotelji. Recite nam, je li čarobna ova fotelja? Jeste nešto poželjeli pa se uspjelo ostvariti? Skoro. O, dobro je. Skoro. Provjeravamo uvijek tu fotelju, a znamo da je čarobna. Skoro. Dakle, poželjela sam angažman, stalni. Uh-huh. Sad ću opet. Ajmo ponoviti proceduru, možda je negdje došlo do šuma u kanalu. Dobro. Ali mi se od tada su mi se dogodile tri premijere. Od trenutka kad sam... Pa to je odličan put ka vašem cilju. Ja se uopće ne žalim. Ne treba se uopće brinuti, Mija. Četvrta je u pripremi. Tako da, nema potrebe za brigom. Mislim da ste poželjeli da smo uputili sve te dobre želje gore. A gore, sigurno sam, znaju što će s tim željama. Nadam se. Tako da vjerujem da evo, ove prethodne tri premijere su zapravo samo započele niz koji nužno vodi onome što je u temelju vaše želje. Nadajmo se. Nadat ćemo se i puno raditi. To vam nije strano. Ne, da pače, čuli smo ja i u početku ovog našeg razgovora kako jedna glumica koja gori za ono što radi funkcionira i može svaki dan 10 dana za redom putovati iz Zagreba u Puluju i natrag? Pa, ja imam tu sreću, odnosno, ovaj posao kojim se ja bavim ne možeš raditi ukoliko ga ne voliš. Dakle, ja ne znam glumca koji ne voli svoj posao, glumca, glumicu. Imamo tu sreću da doista se bavimo onime što volimo raditi i posao je dosta specifičan jer je dio nas. Dakle, ne postoji od 8 do 4 i onda to ostane negdje u nekom uredu, a ja dođem doma i bavim se svojim životom. Previše je prožeto naše zanimanje sa nama samima. Tako da, duhovna nam je hrana. Da. I koliko zapravo radim, koliko vas bolje umara i troši priprema svake uloge ponaosob, toliko vas zapravo hrani
igranje te uloge i pljesak publike. I istraživanje prije nego što sama publika dođe. Istraživanje, pripremanje uloge, rad s kolegama. Naš posao je prilično psihofizički, tako da tu je ta sreća. Da, bitno je da kad postoji potrošnja baterije da znamo i kako je napuniti. To znate i tu smo već zapravo u prednosti. To tako? Ništa se loše ne može dogoditi. Dokaz i u prilog zapravo tvrdnji da obožavate to što radite govori i početak zapravo cijele priče o Mi Krajcer. Kad ste upisali politologiju pa ste 2 godine izdržali, pa ste onda shvatili da ta amaterska gluma zapravo nije sve što vi možete i sve što želite dati. Da. U Hrvatskoj je tih 2000-ih, ajmo se praviti, 99. 2000-ta, jako je teško bilo baviti se profesionalno glumom ukoliko nisi završio školu, odnosno Akademiju dramske umjetnosti Sveučilišta u Zagrebu, jer je tada to bila još uvijek jedina škola. I ja sam počela u biti kao mala. Ja sam sa nekakvih 6 godina prvo krenula plesat, onda se otvorio plesni ansambl u kazalištu Trešnja. Zahvaljujući gospodinu Hrvoju Hitrecu sam ja dobila prve rečenice, koji je tada bio ravnatelj. I tada sam shvatila da je to ono što ja želim raditi u životu. Taj izlet na politologiju je doista bio izlet koji je trajao 2 godine, ali to nije... Kad nešto jako hoćeš drugo, ne postoji kao opcija. I kažu, pazi što želiš, može ti se i ostvariti. To je više nego točno, da, oprezno sa željama, to je, čini mi se, stara kineska poslovica. Tako da... Dobro je, pravo drvo, za sad sve valja. Žalim se i da, imam tu sreću da nisam jako umorna kad dođem doma s posla, da nisam nervozna zato što sam nezadovoljna. Da, uvijek naravno imamo nekakvih dilema, nedoumica, borbi, pronalaženja dok radimo na nekom projektu, dok gradimo ulogu, ali to su slatke brige. Sve su to slatke brige. Kakav vam je plan za ljeto? Hoćemo li još moći pogledati negdje i Živjele su sretno? Živjele su sretno, ide na turneju. O, pa divno. Dospiće do svakog kutka, Lijepe naše. Pa sad smo na... ljeto je za Jadran. Naravno. Svi idemo na Jadran ljeti. Tako da smo od Krka, Raba, Skradina, Hvara, baš pokriveno. Pratit ćemo vas u stopu, vidjet ćemo mi gdje ćete vi sve biti. Postoji Facebook stranica i Živjele su sretno, tako da i na Sceni Gorica, na Facebook stranici Scene Gorica isto se piše. Biće tamo sve... Na vrijeme. Na vrijeme, ali uglavnom od 6. do 13. 8. smo okolo naokolo. Najbliže Zagrebu smo sada 29. 6. u Karlovcu u 22 sata. Odlično. Dakle, predstava je za odrasle, iako su Pepeljuga. U glavnim ulogama Pepeljuga, Trnoružica, Snjeguljica i Bezimena. Tako je, da se ne bismo zeznuli jer djeci ne bi bilo zanimljivo. A na ljeto će vjerojatno, ukoliko ljudi budu pratili, doći će do obavijesti o predstavi Kakva majka, takva kći, o životu Marije Jurić-Zagorke. I to smo imali na fotografijama, a nismo stigle prokomentirati. Baš vam hvala što ste se sjetili. To smo Mirta i ja prošle godine započele. Odnosno, gospodin Igor Gerenčer, koji je osnivač Broda knjižare, Broda kulture, me nazvao i rekao, ja sam čuo da ste vi već radili 3 predstave od Zagorki, da ste glumili Zagorku, pa mi ove godine imamo Brod posvećen Zagorki, jel bi vi nešto? Da. Što? Mi smo mislili muško, žensko, rekao ne. Kako to mislite ne? Rekao ne, trebamo napraviti predstavu žensko o Zagorkinom djetinjstvu, jer naime njezina mama nije baš bila najbolja mama, odnosno žena nije bila dobro u glavi. Dakle, to je onaj nepoznati dio života Marije Jurić-Zagorke koji zapravo zaista može biti zanimljiv svima. Definitivno, jer Zagorka ne bi bila Zagorka da je imala drugačiju mamu, da je mama bila zdrava. Zagorka je trebala ići studirati u Švicarsku
i da su je poslali u Švicarsku, mi vjerojatno nikad ne bismo imali gričku vještu. Nikad ne bismo ni znali za nju, da. Ali ovako, što bi se dogodilo. Budući da ju je mama psihofizički maltretirala cijelog djetinjstva i rane mladosti, tu je ona bježala u taj svijet mašte. I Mirta Zečević igra mamu, ja igram Mariju. Mislim, ljeto smo to igrale, sad ju širimo malo predstavu. Stavljamo, rekli bismo, šlag na tortu. Mada i ljetos, moram priznati, dva tjedna svaki dan u drugom gradu, igrale smo na otvorenom, ljudi su se zaustavljali i nakon svake izvedbe bi pitali, a što je bilo dalje? Dakle, da li su vam misliti ljudi, to je najbolji način kad zapravo reagirate proširenjem predstave, da, definitivno. Zato što su ljudi tako htjeli. Definitivno. Mija, stigli smo do kraja. Hvala najljepša na ovom gostovanju. Hvala i našim gledateljima što su ovo poslijepodne proveli s nama. Vidimo se ponovno sutra u 16:30. Doviđenja. Dženja.